Sveti Ambrozije potjecao je iz veoma ugledne rimske obitelji. Rođen je u gradu Triru oko godine 339. Otac mu je bio visoki carski činovnik u Galiji. Ambrozije je studirao u Rimu govorništvo i pravo. Oko 370. godine postao je guverner u sjevernoj Italiji sa sjedištem u Milanu kada je u tom gradu umro arijanski biskup Auxencije, kleri narod, jednodušno su izabrali Ambrozija za njegova nasljednika na biskupskoj stolici, premda je bio tek katekumen, to jest pripravnik za sveto krštenje. Taj izbor sigurno nije bio bez višeg nadahnuća. Milano je tada trebao nadbiskupa Ambrozijeva kova. Ambrozije se dao krstiti, a u roku od osam dana primio je sve redove, sve do biskupskog Pod vodstvom svećenika Simplicijana, koji će ga kasnije naslijediti, radio je ozbiljno kod toga da stekne što temeljitiju teološku izobrazbu, studirajući osobito grčke svete oce. Kao biskup istaknuo se osobito u poučavanju svoga stada u obrani crkve protiv poganstva, arijanstva, naučavanja što je nijekalo kristovo božanstvo te protiv drugih hereza bio je vrstan i utjecajan savjetnik i pomoćnik careva gracijana koji se prvi od rimskih careva odrekao naslova vrhovni svećenik valentinijana drugog i teodozija velikog koji je kršćanstvo proglasio državnom vjerom a poganstvo zakonom zabranio ambrozije je također bio veliki pobornik neovisnosti crkve o državnoj vlasti, izbjegavajući ipak sukobe s državom, no kad se radilo o pravdi i zakonu, bio je neumoljiv. Tako je prisilio cara Teodozija da čini pokoru, što je u naglosti skrivio strahovit pokolj u Solunu 390. godine. Sam veliki car morao je priznati da je ambrozi jedini prelat koji je dostojan imena biskup, svoju literalnu djelatnost razvio je Sveti Ambrozije ponajviše u propovjedi i katehezi, kojima se posvećivao svim žarom svog pastirskog bića. Mnogo je tumačio i sveto pismo općenito u prenesenom i mističnom značenju, izvodeći iz njega moralne pouke za život. Pisao i dogmatske te polemičke spise o vjeri, o duhu svetom, o otajstima, o pokori, o sakramentima, Glasovito mu je i moralno poučno djelo o dužnostima službenika. Evo nešto iz tog dijela. Mislili su, naime filozofi, da dužnosti izviru iz onoga što je dobro i što je korisno i da biramo između toga dvoga što je preče, a kad se desi te se sukobe dva dobra i dvije koristi, pitaće se što je bolje, što li korisnije. Prije svega se dakle na troje cijepa dužnost – na dobro i na korisno i na ono što je preče. Zatim su to troje razdijelili u pet vrsta: u dva dobra i dvije koristi i na sud u izboru. Prve dvije vrste, kažu, tiču se časti i poštenja u životu. Druge probitka, obilja, moći i mutka, a o izboru odlučuje sud. Tako oni a mi ono što je časno i dobro ne mjerimo mjerom sadašnjosti, nego više mjerom budućnosti. I ništa nije kažemo korisno li ono što koristi milini onoga vječnog života, a ne ugodnosti sadašnjega. I ne vidimo nikakve korisi od imanja i obilja blaga, nego to držimo za štetu ako se ne odbaci. Više je sudimo, teret kad imaš, nego gubitak kad trošiš. Sveti Ambrozije veliča također Bogu posvećeno djevičanstvo i Bogo majčinsko marino dostojanstvo, osobito u dijelu o djevicama koje je napisao za svoju sestu Marcelinu redovnicu o Rimu. Tu stavlja paženu djevicu kao gledalo svim djevicama. Ona je uzor djevičanstva. Koliko vrlina sjaju jednoj samoj djevici. Utočište čistoće, zastava vjere, uzor pobožnosti, djevica u kući, pomoćnica za svećenstvo, majka u hramu. Ona koja je već na zemlji provodila nebeski život, zaslužila je da obitava na nebesima. Marija dakle uzeši bubanj predvodit će korove djevica pjevajući gospodinu i blagosivljajući ga što je prošla more svijeta, a da nije potonulo u njegov vrtlog. I tada će svi klicati, pristupit ću Božjem žrtveniku, Bogu koji razveseljuje moju mladost. Prinosim Bogu žrtvu hvale i prinosim svevišnjemu svoje zavijete. Među značajna dila Svetog Ambrozije valja spomenuti nekoliko veoma potresnih posmrtnih govora kao što su njegovu bratu Satiru, caru Valentijanu II. i Teodoziju Velikom. Evo jedan odlomak iz posmrtnog govora bratu Satiru. Vama, ga braća o pobožni narode, najveća hvala što moju tugu držite svojom, što mislite da je vas zadesila ova samotinja naša i što s nekom novom ljubavlju iznosite plač čitavoga grada, želje svake dobi, svakog staleža. Nije obol bol samilosnog srca u pojedinca, nego neka služba u prilog opće ljubavi. Ili ako vas dira samilost prema meni, što sam izgubio takva brata, ono imam, plod obilat, imam zalog srca vašega. Volio bih da je brat živ, ali opet opća odanost u sreći godi, u nesreći blaži. Tebi sada, svemožni Bože, preporučujem nedužnu dušu, tebi prinosim žrtvu svoju. Primi milostivo i vedo bratski dar, žrtvu svećenika svojega. Taj prilog svoj šaljem već unaprijed, u tom zalogu dolazim k tebi, u zalogu žića, ne novca nemoj dati da dugo častim, ja dužnik tolikog duga. Nisu kamate ljubavi bratske malene, niti je od male cijene glavnica prirode, što je množi poraz kreposti. Kadar sam podnositi, ako mi je skoro podmiriti. Od svetog Ambrozija sačuvana su također brojna pisma, divni uskrsni himan egzultet, koji se toliko svidio velikom kršćaninu naših dana, polu klodelu, da su mu pred njim glasovi Pindara i Sofokla postali dosadni. Sveti Ambrozije istaknuo se napokon i kao pjesnik himana, tako ga spravom nazivaju ocem latinskog himna. Njegovi jasni, krepki stihovi upravo su kao stvoreni za pjevanje, stoga su i ušli u kršćansko bogoslužje, postavši prave puške pjesme, uzor pjesništvu te vrste na zapadu. U govoru protiv auksencija o predaji crkava govori Sveti Ambrozije. Kažu da sam o svojim zaslijepio narod. Da, ne tajim. Divna je čarolija od koje nema ništa snažnije. Ta što je snažnije nego priznavati trojstvo što ga svaki dan slave usta naroda. Natiču se na izmjenice, ispovjedaju vjeru, znadu pjesmu slaviti oca i sina i duha svetoga. Svi su dakle postali učitelji, a jedva bi mogli biti učenici. I ovi Ambrozevi stihovi mogu poslužiti kao jutarnja molitva. Na griješne spase pogledaj i okom svojim digni nas, od gleda tvog se gubi glib i suze vru i peru grih. O svjetlosti prosvjetli nas i trgi nam odasna duh, da prvi nam te slavi glas i vratimo ti pjesmom dug. Sva slava Otcu vječnomu, jedinomu sinomu, sa tješiteljem presvetim i sad i vječnost čitavu. Sveti Ambrozije, koji je na današnji dan godine 374. bio posvećen za Milanskog biskupa, umro u istom gradu 4. travnja 397. pun zasluga za svoju biskupiju, a i za opću crkvu. Ljubav i briga za dobro crkve nagnala ga je na putovanje čak u naše krajeve u stari Sirmium, današnju Sremsku Mitrovicu. Kad je naime čuo da je ondje umro biskup Germinije, došao je da se uplete u izbor novog biskupa jer je prijašnji bio zatrovan arijanizmom i tek se pred smrt pomirio s bogo čovjekom, Isusom Kristom. Carica Justina nastojala je omesti Ambrozije u tom časnom poslu, pa je nahuškala arijanske žene u Sirmiju da navale na Ambrozija i doista navalile žene na Ambrozija – jedna ga je djevojka u sred crkve dohvatila, počela mu trgati misno ruho, vući ga od oltara među žene gdje su ga čekale šake i oštri nokti, ali Ambrozije, maleni krhak kakav je bio, okrene se i dostojanstveno pozove djevojku na red. Ako sam i nedostojan svećeništva, tebi ipak ne priči na bilo kojega svećenika stavljati ruku, boj se suda Božjega. Ambrozijev tajnik Paolin, Zabilježio je da je ta djevojka malo poslije toga umrla i sutradan ju je sam Ambrozije otpratio na groblje. Za sirmijskog biskupa izabran je zaslugom svetog Ambrozija pravovjerni anemije, čovjek nicejski vjeroispovesti koja priznaje i spovjeda Kristovo božanstvo. Ambrozije bijaše u svakom pogledu snažna ličnost, svet biskup koji se osim Boga nije nikog bojao, pa ni cara državne vlasti sačuvano nam je jedno Ambrozijevo pismo što ga je upravio caru Teodoziju, koje je divan dokument kako treba da se drži jedan kršćanin prema državi i svjetovnoj vlasti. Kršćanin je u savjesti dužan pokoravati se zakonitoj državnoj vlasti, ali samo dotle dok ona tu vlast ne zlorabi i dok se ne drzne sebe postaviti na mjesto Boga. Udari li država krivim putem, kršćanin se ravna prema riječima svetog pisma koje kaže – više se valja pokoravati Bogu nego ljudima to dakako sadrži spremnost na okove i smrt ako država traži ono što je protiv moralnog zakona ili što je protiv objavljene istine